Sustav protiv zanošenja može smanjiti snagu motora tako da kotači manje proklizavaju kada vozite po snijegu ili blatu ili kada imate postavljene zimske gume. Ako ne želite tu značajku, možete je isključiti pritiskom prekidača. Kontrolno svjetlo s porukom ESC isključen pojavljuje se na instrumentnoj ploči radi potvrde da je funkcija sustava protiv zanošenja isključena. Automatski se pojavljuje kada uključite kontakt ili premašite brzinu od 50 km na sat. Konačno, sustav protiv zanošenja omogućuje sigurniju vožnju, pa preporučujemo da ne vozite ako značajka nije uključena.